Zahvaljujem. Poštovani ministre, znamo da se prethodnih godina dobrano iskorištavalo strane radnike i da su radili za plaću koja je manja od plaće na kojoj rade domaći radnici, što je naravno rušilo cijenu rada i nije odgovaralo niti domaćima, niti stranim radnicima. Ovim prijedlogom zakona HZZ bi ipak trebao provjeravati da se plaća koja se isplaćuje stranom radniku ne bude manja, odnosno ona ne bi smjela biti manja od plaće koje primaju zaposleni radnici na usporedivim radnim mjestima. Međutim, ono što iz zakona još uvijek nije jasno je kako će se točno provjeravati, odnosno kako će točno HZZ prema kojim indikatorima provjeravati koja je to plaća na usporedivim radnim mjestima. Hvala. Poštovani potpredsjednik Vlade i ministar. Recimo, ako je građevina, onda imate kolektivne ugovore koje uređuju taj sektor iz kojeg se vidi upravo ta razina plaće. Ono što je bitno, ono što nismo imali kao alat, to je ako netko sad ide ispod toga što je plaća koja je usporediva po određenim sektorima, mi ćemo tog poslodavca bez ikakve empatije isključiti iz ovog procesa, neće moći uvoziti stranu radnu snagu i time ćemo stvoriti jedan, ja bih kazao, jedno puno zdravije okružje zapošljavanja stranih radnika nego što bi bilo kad bi nastavili ovim putem. Poštovani zastupnik.